Usnula civilizacija 18, Sibirski cedar 18, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Koga ubadaju pčele? Na svakom zemljištu treba imati barem jednu obitelj pčela. Rekao sam joj kako u nas samo neki mogu razgovarati sa pčelama. Ovo ljudi uče u posebnim školama, ali ni oni ne uspijevaju uvijek. Samo 2 čovjeka na zemlji uspjeli su se posljednjih 1000 godina neznatno približiti razumijevanju jedinstvenoga živućega mehanizma. Ko su oni? To su 2 redovnika i oni su proglašeni svecima. Možeš naći o njima u vašim knjigama, pohranjenima u spremištima samostana. Ta što, Anastazija, ti čitaš crkvenu literaturu. Gdje, kada, ti nemaš niti jedne knjige. Ja se koristim savršenijim načinom pronalaženja obavijesti. Kakvim? Opet govoriš nejasno, ta obećala si da neće biti nikakve mistike, fantastike. Ja ću o njemu govoriti, mogu pokušati dati savjet. Sad nećeš shvatiti, a to je jednostavno i prirodno. No dobro, kako se treba brinuti o pčelama na zemljištu? Za njih je jednostavno potrebno načiniti gnijezdo, kakvo imaju u prirodnim uvjetima, i to je sve. Daljnji se posao sastojati samo u tome da se pčelicama uzme malo meda, voska i drugih jako blagotvornih tvari za čovjeka, što su ih proizvele. Anastazija, to uopće nije jednostavno. Tatko zna kakvo treba biti ovo prirodno gnijezdo. Eto, kad bi ti ispričala kako ga napraviti iz tih materijala koje imamo, tad bi to bilo ostvarivo. Dobro, nasmijala se ona, tad ćeš ti morati malo pričekati. Ja ću morati oblikovati, pa vidjeti što tamo, kako ti kažeš, današnji čovjek ima pri ruci. I gdje ga smjestiti kako ne bi kvarilo pogled. Dodao sam, pokušat ću i to. Legla je na travu, kako je to činila svaki put kad bi oblikovala svoje ili, bolje reći, naše životne okolnosti. Oči su bile zaklopljene, cijelo tijelo je bilo opušteno. Kasnije je ona objasnila da svaki čovjek može vidjeti na daljinu ako se pouči tome na određeni način. Potrebno je napraviti drvenu duplju. Može se uzeti brvno s dupljom i izdubiti ga, proširiti ili napraviti od dasaka vrste bjelogorice. Debljina dasaka treba biti najmanje 6 cm, unutarnji obujam najmanje 40 cm, dužina najmanje 120 cm. Na uglove unutarnjih spojeva treba pričvrstiti trokutne letvice da bi uglovi bili nekako zaokruženi. Letvice se može malo zalijepiti, pčele će ih poslije se im pričvrstiti. Jednu poključanu stranu može se potpuno prekriti daskom iste takve debljine, a na drugoj napraviti otvor. Dasku za to treba tako podesiti kako bi se mogla primaknuti i pričvrstiti travom ili krpicom. Pritom treba zatvoriti krpicom cijelo dno. Po cijeloj dužini jednoga od spojeva treba napraviti proreze visine otprilike 1,5 cm. Prorezi ili samo jedan prorez trebali bi biti razmaknuti od poključane strane s otvorom za 30 cm. Takva se duplja može postaviti na kolce negdje na zemljištu. Visina od zemlje ne treba biti manja od 20 do 25 cm. Prorezi trebaju biti prema jugu, iako ih je bolje postaviti ispod krova kuće. Tad će i pčele moći neometano od čovjeka letjeti i one ga neće razdraživati. Drvenu duplju treba postaviti vodoravno, pod kutom nagiba približno 20-30 stupnjeva. Poključana strana s otvorom treba biti pri dnu. Drvena duplja može postaviti i u potkrovlje, ali u tom slučaju treba biti dobro provjetreno. Drvenu je duplju najbolje pričvrstiti na strani prema jugu, pod samim krovom kuće ili na samome krovu. Treba samo predvidjeti mogućnost pristupa drvenoj duplji radi uzimanja malo saća, ispunjenoga medom. Nad drvenom dupljom treba biti nadstrešnica da štiti od sunca. Ona se treba nalaziti na pristupnoj površini. Zimi je se možeš izolirati. Obratio sam Anastaziji pozornost na to da će takva nadstrešnica može biti dosta teška, a zaslon od sunca i pristupna površina mogu pokvariti izgled kuće. Što uraditi u tom slučaju? Ona me malo začuđeno pogledala, a zatim rekla: stvar je u tome da rad vaših pčelara nije sasvim ispravan. Djed mi je pričao, današnji pčelari načinili su mnogo različitih konstrukcija košnica i sve one predviđaju stalnu intervenciju čovjeka u pčelinje gnijezdo.
Pčelari namještaju okvire sa saćem, a zimi premještaju košnice s pčelama na drugo mjesto, što se ne bi trebalo činiti. Pčele prave saće na točnoj udaljenosti jednoga od drugoga, predviđaju se cjelokupni sustav provjetravanja, suprotstavljanja svome neprijatelju, tako da svaka intervencija narušava sustav. Umjesto da skupljaju med, odgajaju nove pčele, one trebaju ispravljati narušeno. U prirodnim uvjetima pčele žive u dupljama drveća i izvrsno se nose sa svim problemima. Ja sam ti pričala kako ih treba uzgajati u uvjetima, najbližima prirodnima. Njihova nazočnost daje jako velike dobrobiti. Upravo one najučinkovitije oprašuju sve biljke i povećavaju plodnost, što bi vam trebalo biti dobro poznato. Vama može biti nepoznato to da pčele, uza sve ostalo svojim licima otvaraju one kanale u biljkama, kroz koje ulazi u njih naknadna obavijest. Odražena od strane planeta, koja je potrebna biljkama, pa dakle i čovjeku. Ali pčele ubadaju ljude, kako će se to čovjek odmoriti u ljetnikovcu ako će biti u stalnome strahu. Pčele ubadaju kad se sam čovjek agresivno prema njima ophodi, tjera ih mašući, boji se, kad je jako agresivno raspoložen iznutra, i to ne nužno prema pčelama, nego jednostavno prema bilo kome. One to osjećaju i neće prihvatiti zračenje svakakvih mračnih osjećaja. One ka tome mogu ubadati one dijelove tijela, u kojima su završeci što vode do ponekoga bolesnoga unutarnjeg organa, čovjeka, također tamo gdje je probijen zaštitni omotač, gdje su neki poremećaji. Vama je poznato kako pčele učinkovito liječe bolest koju vi nazivate upala zgloba, ali to nipošto nije jedino što pčele mogu liječiti. U vas je mnogo toga rečeno o pčelama, ja sam samo unijela neke ispravke u te podatke. Naseliti obitelj u takvu košnicu je jako jednostavno. Potrebno je usuti ovdje roj pčela, a prije toga staviti komadić voska i travku medonosne biljke. Nije potrebno postavljati nikakve okvire ručne izrade i saće. Kasnije, kad obitelji budu zauzele barem nekoliko susjednih zemljišta, pčele će se sem razmnožavati, rojeći se uzimat će slobodne duplje. A kako kupiti u njih med, treba otvoriti poklučan poklopac, slomiti viseće saće i ukloniti slijepljeni med i vjetni prah. Ne treba samo škrtariti. Neophodno je ostaviti jedan dio pčelama za zimu, a prve godine najbolje uopće ne kupiti med.